Veliki pozdrav svima, mi smo u epizodi 37 što znači 3700 ulog u dolarima od mogućih 5200 što ću danas kupovati. Pogledajte u nastavku. Napokon u studiju ljudi večeras u 8 sati, nemojte propustiti live stream, biti će zanimljivo, imamo neke lude priče, imamo najgorih 6 sati u mom životu, mislim da će biti jako zanimljivo da pogledate šta se izdogađalo, uglavnom u 8 sati se vidimo u live streamu, e, moram reći ova rubrika svaki petak nije financijski savjet, nije kripto savjet kao i ništa na ovom kanalu, kripto tržište je rizično, vi za sebe uvijek morate donositi vaše vlastite odluke koje će biti produkt vašeg vlastitoga istraživanja na tržištu, ja svaki petak kupujem za 100 dolara lagano, Polako, strpljivo i cilj ovoga portfelja je da ga lagano gradim, da mi sad ne donosi ništa, da ako bude sreća a baš je i nema, da tržište tone, tone i tone i da smo u što većem minusu, da kupujem po što povoljnijim cijenama pa da vidimo kako će se portfelj ponašati u bulu. Idemo sada na mjenjašnicu Bybit, mjenjašnica na kojoj ja radim ovu, ovu tehniku svaki petak. Vi ako nemate nalog na ovoj mjenjašnici, naravno link vas čeka dolje u opisu ovog videa. Slobodno se registrirajte tko želi. Moja prva kupovina danas ide u pravcu jednog projekta koji je ovaj tjedan imao malo neke kao lagane lagane udare, malo su ga napali, neki kao hakerski napad, ovo ono, pa mu je cijena malo pala, pa ja kažem zašto ne dokupiti, zašto ne dokupiti Fantoma po ovoj cijeni, inače kao što vidite kupujem ga ja po svim cijenama, međutim danas ćemo se počastiti, danas ćemo se počastiti sa 30 dolara kupovina Fantom, baj, bye, bye. order je prošao i nakon Fantoma vraćamo se na na tatu, na onoga koji mi daje stabilnost, dugoročno, već znate, to je Bitcoin. Bitcoin je skočio lijepo, 29.700, jao, a ja o rubriku snimam sa zakašnjenjem zbog aviona, zbog letova, zbog svega, mogao sam ga ja i po boljoj cijeni uhvatit, međutim, da sam, da sam recimo snimao u petak ujutro jutro ili četvrtak kasno navečer, međutim, idemo mi dalje disciplinirano, u Bitcoin ćemo staviti 30 dolara danas, buy Bitcoin, buy. Dok se mi bacamo na moju sljedeću kupovinu, ja ću vas zamoliti od srca tko god od vas želi podržati razvoj ovog kanala. Jedan jedini like biti će dovoljno da stavite ispod ovog videa, tako da hvala vam najljepša od srca, a mi idemo na Cardano. Oj Cardano, moja rano, kupujemo stalno 10 dolara u Cardano, buy Cardano, buy. Ima li među vama Cardano holdera? Baš me zanima. Napišite u komentar slobodno da li ste Cardano holderi. Idemo dalje. Idemo na sljedeću kupovinu. E, moja sljedeća kupovina biti će XLM lagano. Da, dokupljujemo, kupujemo stalno, pomalo. Danas ćemo staviti 10 dolara na XLM by XLM. Idemo dalje. Još jedan projekt od kojeg imam lijepa očekivanja. ICP, ja kad kažem lijepa ljudi, vi ste već navikli da to nije puta 10 puta 20. Uh, ovaj, nego, nego laganih X2, bit ću zadovoljan ako napravimo X3, X3 bi bilo brutalno u bulu, uh, ICP čak ima lijepi skok danas i pratio, vjerojatno je pratio Bitcoin, uglavnom stavit ćemo i u njega 10 dolara, buy ICP, buy. Idemo dalje, ostala nam je još jedna kupovina, prije te još jedna kupovina, samo dvije napomene obavezno, uh, dolje kriptoteme.io Svakodnevno objavljujemo vijesti, pratite, hvala vam najljepša svima, trudimo se zaista i pojačavat ćemo ekipu da pojačamo i sadržaj, tako da hvala lijepo svima koji pratite kriptoteme.io i napomena, još jedna napomena večeras za sve članove kanala od 8 sati live stream koji ne želite propustiti, a mi se vraćamo na, na moju posljednju kupovinu, moja posljednja kupovina danas biti će i recite mi što vi mislite o ovim kupovinama. Da li trebam nešto dodati? Da li trebam nešto dokupiti? Kako? Što? Recite mi, dajte mi neki komentar. Idemo link dokupiti, znači 9.75, znači ovo sve što je ostalo stavljamo u link. Orderi su prošli, kupili smo sve. Like, komentar i vidimo se večeras ljudi. Hvala vam najljepše.